Čitanje članka iz izdanja Sionske stražarske kule od 1. svibnja 1913. sa naslovom Dokazi pomazanja Svetim Duhom. Ključni tekst: Krist u vama, nada slave. Kološanima 1, redak 27. Sveto pismo često govori o crkvi kao da je u Kristu, dajući misao o članstvu u njegovom tijelu. Rimljanima 12, reci 4 i 5, 1 Korinčanima 12, reci 12 do 27, 2. Korinčanima 5, redak 17. Sam naš Gospodin govorio je o sebi kao o trsu, a o crkvi kao o granama na trsu koji se hrane iz njega. Ivan 15, reci 1 i 2. Međutim, nije ta misao izražena apostolovim riječima Krist u vama, nada slave. Riječ Krist označava pomazanika. Svi koji će biti članovi kraljevskog svećenstva bit će pomazani, ne odvojeno, nego zajedno. To je prikazano tijekom židovskog doba, postavljanjem na dužnost i kraljeva i velikih svećenika Izraela. Prema zakonu, svaki kralj i svaki veliki svećenik moraju biti pomazani, inače ne bi mogao služiti. Ulje koje je korišteno u ovoj ceremoniji bilo je neobične vrste, koje nije moglo biti korišteno ni u koju drugu svrhu. Izlazak 30, reci 22 i 23. Pomazanje koje su primili naš Gospodin i članovi njegovog mističnog tijela razlikuje se od bilo čega drugog na cijelom svijetu. To je pomazanje Duha Svetoga, o kojem se različito govori kao o Duhu Svetosti, Duhu zdravog uma, Duhu istine i Duhu Božijem. To nije istina, nego Duh istine. To nije riječ Božija, iako je u skladu s riječju. Nije svetost, ali je u potpunosti u skladu sa svetošću. To je duh, stav, koji je povezan zdravim umom, sa svetošću, sa istinom i s Božjom riječju. Kao što je pomazanje kraljeva i svećenika u Izraelu bilo božanski dokaz da su oni prihvaćeni na dužnost, tako je bilo i s našim Gospodinom Isusom. Sveti Petar nam kaže da je Bog pomazao Isusa iz Nazareta Duhom Svetim i snagom. Djela 10, redak 38. Naš je Gospodin bio određen za vrlo visoku službu. U skladu s božanskom pripremom, on treba biti veliki antitipski kralj i svećenik, po redu Melkisedekovu. Tijekom evanđelskog doba, Bog je odvajao one koji će biti udovi tijela Kristova. Oni su pozvani da budu kraljevi i svećenici našem Bogu, kraljevsko svećenstvo. Prema tome, kada je neko primljen u ovo tijelo, pod Kristovo poglavarstvo, dolazi pod pomazanje Duha Svetoga. Ovo pomazanje je od Oca, jer samo On može dati priznanje. Od Sina je u tome što možemo doći k Ocu samo po njemu. To je dobro ilustrirano posvećenjem židovskog velikog svećenika. Sveto ulje je izliveno na Aronovu glavu, što je predočavalo pomazanje našeg Gospodina u vrijeme njegovog posvećenja.
Ulje je tada teklo do samih rubova Aronovih haljina, čime je obilježeno pomazanje tijela Kristova, a to je crkva. Ovaj silazak Duha Svetoga na crkvu očitovao se na pedesetnicu. Razlika između pomazanja i začeća. Pomazanje Duhom Svetim malo se razlikuje od začeća Duhom Svetim. Duh Sveti, koji je došao na Isusa na Jordanu, bio je Božja sila i začeća i pomazanja. Naš Gospodin je bio pomazanik od trenutka kada je bio začet. Tako i s crkvom na pedesetnicu. Čekali su na prihvaćanje od Boga. Naš Gospodin se pojavio u Božjoj prisutnosti kao njihov zagovornik, kako bi njihove žrtve bile prihvatljive. Kad je Otac priznao njihovo prihvaćanje izlivanjem Duha Svetoga, kad su im se ukazali razdijeljeni jezici poput vatre i sjeli na svakoga od njih, dijela 2, redak 3, to je priznanje bilo i njihovo začeće i njihovo pomazanje. Prvo, začeće predstavlja stvar sa individualnog stajališta, a drugo, pomazanje, s kolektivnog. Mi smo začeti pojedinačno, ali smo pomazani kolektivno. Ako bismo pomazanje i začeće trebali promatrati kao dva različita koraka napretka, morali bismo biti dužni reći da se začeće događa prvo i da je začeti pomazan, odnosno priznat kao nasljednik Božji. Ali ovo davanje jednog prioriteta nad drugim nije nužno za misao. Čini se da su to dvije slike koje predstavljaju stvar s dva različita stajališta. Nismo pojedinačno pomazani, niti smo kolektivno začeti. Ovaj duh koji primamo od Boga ostaje u nama. Tko izgubi duha, gubi svjetlo i prelazi u stanje smrti. Stoga apostol potiče, ne žalostite duha. Ako prestanemo biti u tijelu Kristovu, prestajemo biti pomazani. Ako izgubimo duh našeg začeća, umrijet ćemo. Začetak predstavlja početak našeg iskustva, a uskrsnuće završetak. Svaki je pojedinačno začet i rođen od duha. U slici pomazanja pomazano je cijelo tijelo. Neće biti potrebe za ponavljanjem ceremonije. Na početku evanđelskog doba jedno tijelo je bilo pomazano. I svi koji će biti članovi tog tijela dolaze pod to jedno pomazanje. I svi će oni sudjelovati u njegovom uskrsnuću, prvom uskrsnuću, glavnom uskrsnuću. Pomazanje ne umom Kristovim. Ne samo da je naš Gospodin bio začet za novu prirodu, pomazan od Duha Svetoga, nego i svaki ud tijela mora biti začet na sličan način, jer tijelo i krv ne mogu baštiniti kraljevstvo Božje. Ako smo primili ovo pomazanje, imamo pravo na sve što je Bog obećao Kristu, prvenstveno glavi, a također i udovima njegova tijela. Kao što je Bog unaprijed poznavao velikog pastira ovaca, otkupitelja, tako je on predvidio i ovaj razred. Mnogo prije nego što je naš Gospodin došao na svijet, Otac je planirao da će postojati pomazana grupa, kojoj glava treba biti naš Gospodin. I tijelo koje treba biti crkva. Efežanima 1, reci 3, 4, 22 i 23. Isus je trebao imati prvo mjesto u Kristovoj grupi, a s njim će biti povezani oni koji će imati njegov duh, njegovu volju, koji su potpuno posvetili svoje živote vjerno vršiti Božju volju, čak do smrti. Za one koji imaju ovaj duh posvećenja i koji su se prikazali u žrtvi, naš Gospodin stoji kao zagovornik pred Ocem,
da im učini dobro, da pokrije njihove mane i nesavršenosti. Dijelo našeg gospodina nije pomazanje, nego omogućavanje da nas Otac primi. Pomazanje je od Oca, ali preko Sina. Sveti Petar kaže da je Isus, primivši duha očevog, izlio ga. Dijela 2, redak 33. Sve dok imamo ovog duha Božijeg, to nam je dokaz da smo djeca Božja. Sve dok ga posjedujemo, održavamo ovaj odnos sinova. Rimljanima 8, reci 9 i 14. Zatim je posljedična misao da ako smo djeca Božja, mi smo nasljednici Božji i su nasljednici s Isusom Kristom. Nasljedstva neraspadljivog i neokaljanog i koje ne blijedi, sačuvanog na nebu za vas, koje sila Božja po vjeri čuva za spasenje, spremno objaviti se u posljednje vrijeme. Rimljanima 8, redak 17 i 1 Petrova 1, redak 5. Riječi našeg teksta upućuju na misao da tko god ima duha Božjega ima dokaz da je nasljednik slave i da će primiti nagradu ako se utvrdi da je vjeran. Jednom prilikom apostol Ivan je rekao: ali pomazanje koje ste primili od njega ostaje u vama i ne trebate da vas itko poučava. 1 Ivanova 2, redak 27. Oni koji imaju ovo pomazanje nemaju potrebu da ih itko podučava toj činjenici, jer oni imaju dokaz za to, dokaz za to u svojim srcima i iskustvima. Ovi dokazi su očigledniji njima samima nego bilo kome drugom. Dokazi da je netko pomazan ne mogu se razumjeti osim ako nemamo upute riječi Božje. Sveto pismo nam daje nacrt svjedočanstva posjedovanja Duha Svetoga, tako da ne ostavlja mjesta sumnji. Govori nam da nas Duh Sveti, sila začeća u nama, sve više vodi da imamo Kristov um. Nismo bili pomazani umom Kristovim, nego Duhom Svetim. A tko ima Duha Svetoga, naći će da će razviti um Kristov. Karakteristike uma Kristovog. Kristov um je volja da vršimo očevu volju. Naš je gospodin, kada je bio dijete, jednom prilikom rekao svoje majci: kako to da si me tražila? Zar ne znaš da se ja moram baviti poslom moga oca? Luka 2, redak 49. Prepoznajemo da imamo nebeskog Oca, čija je služba najviša moguća služba. Oni koji su njegovi moraju imati ovaj duh. Dijelo novog stvorenja mora biti nebesko dijelo, inače neće imati dokaza da je prešao sa osude na ljudskom rodu i postao novo stvorenje. Ako imamo duh odanosti Bogu, istini i braći, imamo um, Kristov stav. Doista, imamo i tjelesne slabosti, ali naša je prednost boriti se protiv njih i sve više se preobražavati u duhu našeg uma, da naš um bude više usredotočen na istinu i u službu braće. Ako se revnost u ovom smjeru smanji, tada možemo znati da postoji opasnost da idemo unatrag umjesto naprijed. Čujemo o slučajevima kada je gospodinov narod izgubio svoju prvu ljubav i postao manje više hladan. S našeg stajališta možemo znati kada je netko izgubio svoju prvu ljubav. To je kada su dopustili da im se um odvede na zemaljske stvari. Ljubav prema obitelji, domu, svjetovnom posjedu itd. A sve to ratuje protiv nebeskih stvari. Svoja zadovoljstva trebamo tražiti ne iz zemaljskih, već iz nebeskih izvora.
Vrlo često nalazimo kršćane koji nam govore da su imali blagoslovljeno iskustvo kada su prvi put upoznali Gospodina, ali da se sada ne osjećaju tako blizu njemu kao prije. Ako ispitamo stvar, gotovo uvijek otkrijemo da su ušli u posao ili se vjenčali ili učinili nešto što je ratovalo protiv Duha Svetoga. Ne govorimo protiv tih stvari, već ako ovo znate, sretni ste ako to činite. Stvari koje doprinose našem miru. Drugi dokazi pomazanja. Osim što imamo Kristov um, imamo i druge dokaze da smo pomazani. Smatramo da nam je potrebna duhovna hrana. A da bismo utažili svoju glad, naš nebeski Otac nam je dao znanje o božanskom planu, znanje o našem Gospodinu. Svaki novi pogled daje nam svježu inspiraciju. Onda ako nađemo neku od braće duhovno gladnom, kako možemo uskratiti da im ne damo duhovnu okripu koju imamo? Ako netko ima zemaljsko milosrđe i dijeli ga, Bog mu može dati prednost da otvori slijepe oči. Ako je blagoslov otvoriti tjelesno zaslijepljene oči, koliko je veći blagoslov otvoriti duhovno zaslijepljene oči? Imamo blagoslovljenu prednost pomoći nekima da im se otvore oči da vide duhovne stvari, a također i pomoći drugima koji već vide da jasnije shvate. Ako volimo istinu, služit ćemo istini. Ova služba će nam sigurno donijeti neodobravanje svijeta. Neće nam donijeti zemaljsku putovnicu. Svijet će reći da to radimo zbog novca ili nekog sebičnog cilja. Jer oni će sigurno pogriješiti. Sigurno neće vidjeti pravu svrhu istinski posvećenog Božjeg naroda. Ako ovo trpimo, time se pokazujemo kao dobri vojnici Isusa Krista. Ako je odanost očevoj volji našem Gospodinu nanijela sramotu, bruku, ne smijemo se čuditi da se i s nama postupa tako. Ako je svijet nazvao gospodara kuće sinova Belzebubom, zasigurno će njegove sljedbenike nazvati nekim zlim imenom. Spremnost da sve ovo primimo kao dio naše razumne službe dodatni je dokaz da smo pomazani. Vjerojatno Gospodinov narod smatra da mogu vrlo lako voljeti neku od braće, ali da ima još nekih koje nije tako lako voljeti, jer se ne čine voljenim. Međutim, trebali bismo razmisliti da ako Gospodin može primiti i voljeti ovu braću, mi bismo trebali činiti isto. I da bi im naša ljubav trebala pomoći da izađu iz njihovih prirodno loših osobina stava. Tako ćemo razviti ljubav prema svoj braći, bogatoj i siromašnoj, obrazovanoj i neobrazovanoj, i želju da im pružimo pomoć u svakoj prilici. Dokazi da je netko pomazan Duhom Svetim su sve veća želja za duhovnim stvarima, želja da se pomogne drugima da vide i rastu u znanju i nebeskoj milosti, progon od svjetovnih i razvoj Kristova uma. Sklonost koja je puna ljubavi, velikodušnost, praštanje prema drugima i koja je puna poštovanja prema Bogu i poslušna njegovoj volji. Tko god samo ispitivanjem utvrdi da ima te dokaze u svom srcu, ima svjedočanstvo duha da je dijete Božje. Nada slave. Riječ slava sa sobom nosi misao o časti i dostojanstvu. Ponekad i o svjetlini, sjaju. Sveto pismo govori o nebeskom Ocu kao da ima izvrsnu slavu, onu slavu kojoj se nitko drugi ne može približiti. Kaže se da je naš Gospodin Isus primljen u slavu, čast i odliku. Za Adama se kaže da je bio okrunjen slavom i čašću, stavljen nad zvijeri poljske, ptice nebeske i ribe morske. Psalam 8:5-8 stih i Postanak 1, redak 28. S tim u vezi, čini se da riječ slava ukazuje da je Adam stvoren na sliku svog stvoritelja.
Primjenjujući te iste misli na sebe, otkrivamo da još nemamo slavu. Blagoslov koji smo primili jest posjedovanje Duha Svetoga, dokaz našeg posvojenja u Božju obitelj, međutim ovo je samo početak slave koju je Bog obećao onima koji su vjerni, samo zalog. Imati Duha Svetoga u sebi znači imati pomazanje u sebi. Ako dopustimo Duhu Svetomu da djeluje u nama i mi sami vjerno surađujemo s njim, kraj će biti veličanstven. Stoga je pomazanje koje smo primili, Duh Kristov u nama, nada ili osnova slave koju očekujemo. Slave koja će biti poput one našeg otkupitelja. Slave koja je iznad slave anđela, poglavarstava i moći. Slava koja je odmah do Gospodnje. Ovo pomazanje, ovaj Kristov duh u nama je zalog, nada ili temelj svega što dolazi. Stoga bismo trebali poslušati opomenu apostola da ne gasimo pomazanje, ovaj Kristov sveti duh. Naprotiv, trebamo ga njegovati, razvijati, posvetiti mu pažnju. Ako bismo dopustili da umre, zbog zanemarivanja pomoći koju nam je Bog pružio, ako bismo ga ugasili prepuštanjem grijehu, time bismo pokazali da smo nedostojni blagoslova i da smo prikladni samo za drugu smrt. Čitali smo članak iz izdanja Sionske stražarske kule od 1. svibnja 1913.